Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti i Mreža TV. Ide nam dobro, ali možemo biti i bolji. Poruka je to sa ovogodišnjih dana hrvatskog turizma koji su u bolu na otoku Braču okupili sve koji nešto u hrvatskom turizmu i pratećoj mu industriji znače. Prigoda je to i za dodjelu priznanja najboljima u protekloj sezoni te razmjenu znanja i iskustava. Ulaganje u ljude, njihovo obrazovanje, nastavak investiranja, projekt Kro kartice te preobrazba neiskorištenih vojnih objekata u turističke svrhe. Prioriteti su to Ministarstva turizma na čelu s Garijem Cappellijem koje podržava i nova vlada. No nova vlada je odmah na početku svoga mandata predložila i jednu nepopularnu mjeru koja bi, ukoliko se provede, mogla naškoditi hrvatskom turizmu, pribojavaju se turistički djelatnici. A to je da stopa poreza na dodanu vrijednost u gostiteljstvu naraste sa sadašnjih 13 na čak 25%. To je jedan od prijedloga. Ja sa ministrom Marićem sigurno da ću još razgovarati i da ćemo, mi sljedeći tjedan idemo i sa razgovor sa svim udrugama, imamo tijekom tjedna od hotela, kampera i svih, tako da još će toga biti nekih korekcija možda, ali kažem, to je paket izmjena 15 zakona, prvi put u Republici Hrvatskoj, neke stvari s obzirom na situaciju u proračunu, naravno da će se morati neke stvari shvatiti svi mi da moramo nešto mijenjati. I dok ministar Cappelli smatra da hrvatski turizam ima snage kompenzirati novu, višu stopu PDV-a, bivši ministar turizma Damir Bajs smatra kako je riječ o lošem potezu. Prema njemu ta mjera bi mogla zadati fatalni udarac hrvatskom turizmu, bitno ugrožavajući njegovu konkurentnost. Mislim da treba još predmostriti da li baš takvu stvar treba provesti od 1.1. jer turizam je također ima i konkurenciju. A konkretno turizma, obzirom da 90% turista dolaze iz inozemstva i zapravo cijeli svijet i stope PDV-a u drugim državama također su nama moraju biti konkurentne kako bi turizam bio konkurentan u ukupnosti globalnih dešavanja. Turizam je generator razvoja građevinskog sektora koji je najteže stradao u višegodišnjoj gospodarskoj krizi. Zadovoljni smo da je ova turistička sezona najbolja od povijesti Republike Hrvatske, a sasvim sigurno da će se to i rezultirati na turizam. Dakle, evo ove godine, dakle prvih 10 mjeseci u odnosu na prošlu godinu, građevinski sektor je porastao za 28%, broj izdanih građevinskih dozvola za 21%, broj izdanih e-dozvola za 100%. Upravo zato jer mi smo ti koji pratimo velike projekte, strateške projekte, naša uprava za dozvole državnog značaja izdaje direktno dozvole i ovo sve zajedno, jedna dobra suradnja sa investitorima, sa Ministarstvom turizma, rezultiralo je evo i ovako dobrim rezultatima. Hrvatskoj nedostaje kvalitetnog turističkog kadra. Hoteli i restorani vape za educiranim kuharima i konobarima, a o tome se raspravljalo i na danima hrvatskog turizma. Mi trenutačno pripremajući cjelovitu reformu naobrazbe, između ostaloga i reformu kurikula, posebice želimo staviti naglasak na strukovno obrazovanje i tu bi željeli malo unijeti, kao što su susjedne zemlje koje imaju uspješne modele strukovnog obrazovanja kao što je Austrija, Švicarska, Njemačka, više prakse u naobrazbu. Svjedoci smo nedostatka kadra u turizmu. Kako tome doskočiti? Radom. Puno treba raditi. Ima puno stvari koje ne funkcioniraju, a turizam je jedna stvar koja dobro funkcionira. Odnosno, kroz turizam se dolazi puno gostiju, okrene se dosta novaca i sav taj višak kapitala treba uložiti u školovanje ili svojih kadrova ili nekih kadrova koji trebaju doći u turizam i to je put kojim bi trebali dobiti više dobrih kadrova. Ministar graditeljstva i prostornog uređenja Dane hrvatskog turizma u Bolu, odnosno nazočnost troje ministara na Braču, iskoristio je i za radni sastanak u svojim Nerežišćima, na kojem se sa splitsko-dalmatinskim županom te gradonačelnicima i načelnicima bračkih gradova i općina razgovaralo o razvojnim projektima važnim za budućnost otoka. Brač je otok, Brač ima 8 jedinica lokalne samouprave, ima puno lijepih stvari, ali ima i puno problema. Ovdje je veliki dio vlade, iskoristit ćemo priliku da ovdje je župan, razgovarat ćemo o našim problemima, tražiti rješenja i ja očekujem jedan vrlo dobar, uspješan i konstruktivan sastanak. Otok Brač svake godine bilježi sve bolje turističke rezultate. Otok je to s kojeg se posljednjih godina ne bilježi iseljavanje, dapače. Relativna blizina Splita, dobra prometna povezanost, ali i dobro razvijena otočka infrastruktura, jamac su daljnjeg razvoja, a projekata je mnogo.
Potvrdio je to i radni sastanak ministra Kuščevića, tijekom kojeg su se u neposrednom razgovoru otvorile sve teme koje su važne žiteljima otoka Brača i budućem razvoju lokalne zajednice. Državni ured za reviziju je utvrdio kako je Splitsko-dalmatinska županija tijekom 2015. godine poslovala bez ikakvih nepravilnosti i propusta. Među ostalim, moglo se čuti na sjednici Splitsko-dalmatinske županijske skupštine, na kojoj se najviše točaka odnosilo na koncesije i izmjene statuta institucija u županijskom vlasništvu. Župan Zlatko Ževrnja izvijestio je i o tijeku plinifikacije na području Splitsko-dalmatinske županije. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja vijećnik je izvijestio o tijeku plinifikacije na području županije. Obavljaju se iskopi na glavnom magistralnom plinovodu Klis-Solin. Manji zastoji su zbog problema arheologije u samom gradu Solinu kod ININE zgrade i vjerujem da će se u skoro vrijeme taj dio otkloniti, da će biti nastavak radova. Paralelno se, kazuje Ževrnja, odvijaju radovi u kopilici prema prometovoj garaži Put Brda. Prema dostupnoj dinamici trebalo bi u prvoj fazi biti gotov sekundarni plinovod od Brda do bolnice Križine i plan je negdje u ožujku, znači da bolnica Križine bude opskrbljena zemnim plinom. Nakon toga slijedi nastavak radova na postavljanju plinske instalacije na potezu od bolnice Križine do one na Firulama. Evo tu ne raspolažem dinamikom, tako da evo u ovom trenutku ne mogu vam ni sam to kazati kad je taj rok. Nastavak plinifikacije prema jugu Dalmacije nije u nadležnosti Splitsko-dalmatinske županije, pa Ževrnja ne raspolaže informacijama kada će plin stići na jug regije. Pitanje je da li države, ministarstva, vlade, raspisivanje javnog natječaja u koncesiji, tako da je to zaista van naše ingerencije. 3 godine nakon izgradnje magistralnog plinovoda do Dugopolja i u Splitu je započela u svibnju izgradnja plinske mreže. Prvi potrošači bi mogli do kraja godine biti spojeni na plinsku mrežu. Nakon zadnjeg pada cijene plina od 16,5%, plin je postao još pristupačniji i atraktivniji energent koji bi Splićanima itekako dobrodošao za kuhanje i grijanje, a posebno što je važno i za hlađenje u ljetnim mjesecima. Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća raspravljalo se i o polugodišnjem izvještaju o izvršenju proračuna grada Zadra. Ujedno bio je ovo i debitantski nastup Ivana Mijalovića, vršitelja dužnosti pročelnika za financije koji je zamijenio Grozdanu Perić nakon njezinog odlaska u Sabor. U razdoblju od siječnja do lipnja 2016. godine ukupno je ostvareno nešto više od 180 milijuna i 80 tisuća kuna prihoda i primitaka, što čini 44% ukupnog gradskog proračuna. Prema polugodišnjem izvješću o izvršenju proračuna grada Zadra u razdoblju od siječnja do lipnja ove godine, ukupno je ostvareno 180 milijuna 86 tisuća 131 kuna i 22 lipe prihoda, a rashodi i izdaci iznosili su 169 milijuna 315 tisuća 678 kuna i 25 lipa. Tako je ostvaren tekući višak poslovanja u iznosu od 10 milijuna 770 tisuća 452 kune i 97 lipa. U prvih 6 mjeseci 2016. godine imali smo višak prihoda i primitaka nad rashodima i izdacima u iznosu od 10 milijuna 770 tisuća 452 kune i 97 lipa. Od čega je proračunski višak, odnosno višak koji se odnosi na grad Zadar, 9 milijuna 885 tisuća 181 kune i 24 lipe, dok su korisnici ostvarili višak u iznosu od 885 tisuća 281 kunu i 73 lipe. No zadarska oporba baš i nije oduševljeno prihvatila prezentirano polugodišnje izvješće, te su imali više primjedbi. Gospodin pročelnik ili zamjenik VD je ovdje istakao nešto čim se složila. Nikad bolja prihodovna strana proračuna, skoro 44%, i usudim se reći da smo zbog neaktivnosti ili zbog naših aktivnosti po našem običaju oko Kneževe palače propustili povijesnu priliku da se pohvalimo da smo naplatili 100% prihoda. Ali uvijek nam nešto dođe, ovaj put je bila Kneževa palača. Na stranici 11 financijski rashodi planirani su u iznosu od 2 miliona, realizirani su u iznosu od 1 400 000. Tu se spominju zatezne kamate i vi ste spomenuli, pa sad mene interesira, ovdje svi prihodi su realizirani maksimalno do 50%, dok su rashodi povećavaju za 70%. Zašto je to tako? Ono što je porazno, ali o tome govorimo i prilikom
donošenja proračuna, pa onda ne može biti, kad govorimo kakva su, znači, poticaj poduzetništvu, poticaj obrtništvu, tu izdvajamo znatno niska sredstva za subvencije i kreditiranje gospodarstva, kao poticaj revitaliziranja gospodarstva, primjerice. Mi smo utrošili samo 35.454,83 kune. Unatoč brojnim primjedbama zadarske oporbe, polugodišnje izvješće o izvršenju proračuna grada Zadra usvojeno je nakon stanke koju je zatražila Elvira Sterle u ime kluba vijećnika HDZ-a. Do ove stanke je došlo nakon što je gradska vijećnica Sabina Glasovac s govornice poručila Dušku Vukoviću, gradskom vijećniku Hrvatske stranke umirovljenika, kako je upravo on najagilniji glasnogovornik HDZ-a i HDZ-ove vlasti u gradu Zadru, te je zbog toga vjerojatno za to i dobro plaćen. Elvira Sterle je istaknula kako su članovi kluba HDZ-a stankom htjeli pokazati da osuđuju takve neargumentirane i neistinite napade na vijećnika Vukovića, te da bi se takve objede trebale oštro sankcionirati. Splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić predvodit će u nedjelju euharistijsko slavlje za vrijeme kojeg će blagosloviti obnovljenu crkvu bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije u Gornjoj Podstrani. Ta je crkva samo jedan od sakralnih objekata u čiju je obnovu ova općina uložila znatna sredstva. Crkva bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije je novovjekovno izdanje koje je doživjelo nekoliko velikih preinaka. Prvi pisani spomen o njoj potječe iz 1625. godine, razdoblja u kojem je crkva bila manja, skromnija i imala samo tri oltara. Rastom broja župljana i crkva se širila. Danas je u njoj 5 mramornih oltara kasno barokne izradbe. I crkva u gabaritima u kojem je danas je završena krajem 19. stoljeća. Tada je došlo vrijeme, znači zadnjih 100 godina, crkva je funkcionirala, to je bila župna crkva, znači jedna župna crkva u Postrani, i onda je izgrađena nove župne crkve u Svetu Martinu, ova crkva, ajmo, ostala nekako sa strane. Vrijeme je učinilo svoje i crkva je trebala hitnu obnovu. To je, kao što ste čuli, povijesno dobro i hrvatsko dobro i crkveno dobro i opće dobro, i na prijedlog načelnika općinskog vijeća je osiguralo sredstva općinskom proračunu, sve pod budni nadzorom konzervator. Znači, s obzirom da se sadi o spomeniku, kako smo već objasnio, onda došli konzervatori i oni su pratili fazu po fazu. Obnova crkve je podijeljena u 4 faze, a prve 3 su okončane kroz 3 godine. Prva faza bila je izvedba konzervatorsko-restauracijskih radova na samom vanjskom dijelu crkve, znači uređivani su zidovi. Nakon toga slijedilo je zaštita crkve od vanjskog prodora vlage, tako da se vršilo injektiranje postojećeg korpusa zidova, čime se zaštitio vanjski prodor vlage u unutrašnjost crkve. Nakon toga se pristupilo restauraciji koja je ponovo bila u nekoliko faza. Tada je uslijedilo iznenađenje. U unutrašnjosti crkve ispod bijelih zidova nalazile su se prekrasno oslikane freske. Nakon toga je uslijedila obnova crkvenog interijera. I kompletno uređenje prodora vode kroz pod crkve, sami pod crkve. Tako da su kamene ploče na podu crkve podizane, izvršeno je zaštitno arheološko sondiranje kako bi se dobio uvid u to što je bilo zapravo prije nastanka crkve u današnjem obliku, i tu se zapravo potvrdilo da je crkva građena u nekoliko faza. Arheološki rezultati su obrađeni, stručno analizirani, pod se kompletno izolirao, vratili su se nazad ploče i imamo danas crkvu kako imamo, sjaj na čast i ponos svih građana općine Postrane. Za kraj je ostala još 4. faza, obnova oltara, ali je crkva nakon višegodišnjeg i mukotrpnog rada vratila svoj stari sjaj, na radost svih žitelja Podstrane i šire. Radost nam je i blagoslov što smo ovo dočekali nakon evo gotovo 3 godine rada na obnovi naše predivne crkve, možemo slobodno kazati bazilike. Tražilo je i truda, muke i financija, ali evo, trud se isplatio zahvaljujući evo dobronamjernim ljudima, našim župljanima, općini, županiji, svima onima koji su na bilo koji način pomagali, koristili evo prigodu, zahvaliti od srca svima. Ja se sjećam kao dijete jer sam ovdje dobio prvu pričest i krizmu, i cijela moja generacija, sve tamo do 68. smo se ovdje krizmali i pričestili, i tad je ona s unutrašnje strane, dakle interijer, je bio bijeli.
Nije mi jasno zašto su to ovako lijepe ove zidove ofarbali u bijelo, ali takav je to bilo. Tako da ovo je onaj koji dođe nakon tog vremena ili nakon tog prijašnjeg dojma, bit će iznenađen. Tu sam se ja rodio, tu sam se krstio, tu sam se pričestio, tu sam se krizma. Ovo je nedaleko ovdje, moji su se stariji isto tu rodili. Ja kad pamtim, crkva je bila u bijelo farbana. I eto, prije 4 godine se pravi tu krov, pa se pravili stolice nove, pa vrata i strop se napravio. Ukupna investicija obnove crkve iznosila je 2,5 milijuna kuna. Znači, još je ostaje detaljan dio oltara, nekih 200.000 kuna, što će biti osigurana sredstva u proračunu za 2017. godinu i to će biti došlo do Svetoga Ante. Znači, ukupna investicija u obnovu ove crkve po uputama konzervatora, pod nazvom konzervatora, uz jednu potporu županiju od nekih 70-80.000 kuna je financirao strane općine Podstrana. Sada se žitelji Podstrane mogu podičiti najvećom crkvom u Poljičkoj Republici s predivnom panoramom. A u nedjelju će splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić predvoditi euharistijsko slavlje, za vrijeme kojeg će blagosloviti obnovljenu crkvu bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije. Što bi današnja generacija učenika trebala znati o robotima i kako se oni mogu učinkovito koristiti u nastavi? Tek su neka od pitanja o kojima se raspravljalo na okruglom stolu Roboti i novi oblici pismenosti, održanom pod pokroviteljstvom Splitsko-dalmatinske županije. Jedan dio svijeta, onaj razvijeni, golemim koracima napreduje ka tehnologijama i naprednoj organizaciji društava, ali nerazvijeni dio svijeta ostaje tamo gdje jest. Dok su jedni debelo zagazili u 21. stoljeće, dio svijeta je dalje u 19. Mi smo za sada maksimalno u 80. godinama 20. stoljeća, pa je oblik sreće u nesreći da još uvijek ne moramo strahovati da će nam roboti oduzeti posao. Hello everyone, my name is Nell. I am happy to see you all here today in Split. This is my first visit to beautiful Dalmatia. A roboti i novi oblici pismenosti tema je koja je za okruglim stolom okupila niz uvaženih stručnjaka koji raspravljaju o uvođenju robota u nastavu. Nalazimo se u 4. industrijskoj revoluciji, a čini se da nam obrazovni sustav zaostaje 50 godina. Ja bih rekao da su stvari s ovim velikom brzinom promjena znanstveno-tehnoloških svi pomalo zbunjeni i mogu reći da i cijela Europa pokušava promijeniti taj tijek razvoja. I mi opet imamo šansu da se opet uključimo u taj vlak na vrijeme, ali sve ovisi o nama. Zato je ovaj skup posebno važan dio te inicijative. Tehnička kultura je u Hrvatskoj obavezni predmet u osnovnom školstvu, dok je primjerice informatika još uvijek među izbornima. Da, to je potpuno neprihvatljivo u 21. stoljeću, gdje je informatika de facto kičma svih tehnologija koje danas nas okružuju. A robotika je jedna potpuno nova kultura, jedan potpuno novi segment informacijskih tehnologija i nemoguće je uopće razmišljati o obrazovanju mladih ljudi koji se obrazuju za potpuno nova zanimanja za 10, 15, 20 godina bez robotike kao takve. Da, sad je nekakva procjena da broj robota na 10.000 zaposlenih se ocjenjuje koliko neka država moderna, suvremena i tako dalje. Hrvatska negdje ima otprilike 19 robota po 10.000 zaposlenih. Slovenija ima oko 50, Italija oko 100, a Južna Koreja mislim 472 ili 3, Japan negdje 370-80. Uvaženi skup je održan u Zavodu za znanstveni i umjetnički rad u Splitu, a pozdravio ga je splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja, pokrovitelj događaja. Mi dalje surađujemo sa Splitskim sveučilištem, konkretno sa Fakultetom elektrotehnike, računarstva, strojarstva i brodogradnje na jednom bitnom projektu, a isto se tiče najuže robotike, to je znači izum robota za održavanje, odnosno očišćenje industrijskih podova, gdje je županija isfinancirala taj znanstveno-istraživački projekt i on je ugledao svjetlo dana. Evo, u tom smislu i ove mlade ljude, nadarene učenike i
sutra studente, potičemo, stimuliramo, znači da se evo, da izdrže na tom putu, da budu novi inovatori. Skup je pokrenuo raspravu o izazovima budućeg korištenja robota u nastavi na svim obrazovnim razinama. Dosadašnja izuzetna postignuća u pojedinim obrazovnim segmentima nastojalo bi se staviti u kontekst cjelovitog sustava i potrebnih kompetencija generacija koje tek dolaze. U galerijskom prostoru Narodnog muzeja, Muzeja grada Zadra, svim ljubiteljima likovne umjetnosti po 10. put predstavljena je likovna manifestacija Interkulturalna art promocija Zadra 2016. godine pod nazivom Ljepota različitosti. Ove godine svoja likovna djela predstavilo je 60 umjetnika. 10 godina zaredom javnosti grada Zadra te svim ljubiteljima likovne umjetnosti predstavlja se likovna manifestacija pod nazivom Interkulturalna art promocija. U prostoru Narodnog muzeja, Muzeja grada Zadra, ovom prilikom mogu se pogledati likovna djela 60 umjetnika iz 18 zemalja širom svijeta. Kao dugogodišnjeg predsjednika i voditelja Art foruma Zadra, znači kao jedan značajan jubilej, jer u biti kroz takve izložbe multikulturalnog značenja gdje smo pozivali umjetnike iz različitih destinacija naše zemlje, Europe i svijeta, smo se u biti promovirali kao ozbiljna udruga. I taj projekt je na neki način nas afirmirao na likovnoj sceni u gradu i šire. Zadar ima dosta slikara, a to potvrđuju i mnoge izložbe koje se događaju ovdje u gradu Zadru, naročito u našem Narodnom muzeju, koji ima lijepe prostore. Jedan od lijepih prostora je i ovaj koji svake godine ugosti organizatore izložbe. I eto, mislim da smo po tome poznati. Temeljna intencija ovogodišnje izložbe potreba je da se okupljanjem umjetnika iz različitih zemalja te putem njihovih djela prezentira univerzalnost estetskih fenomena u likovnom stvaralaštvu. Art forum u suradnji sa Narodnim muzejom Zadar, jako je bitno napomenuti sama početku da je 10-godišnjica izložbe, znači koja je interkulturalna, multimedijska. I s druge strane je poveznica, dakle, svih naroda i narodnosti, uključujući kontinente, države i tako dalje. To je jedna ideja koja je hvale vrijedna i evo, 10. godišnjica obilježavanja i Narodnog muzeja i naše te izložbe, mislim da je mislim da posjetitelji koji budu ovo vidjeli da će biti izuzetno oduševljeni. Trebalo bi se zahvaliti gospodinu Borisu Žuži, akademskom slikaru u prostoru, koji organizira ovaj tijek ovih izložba. Ja mislim već 15. godina u ovom projektu multikulturalnog predstavljanja likovnosti na ovom području i izvana, naravno, nekoliko svjetskih slikara je izlagalo u tim ciklusima do sad. Evo, i moja malenkost, ja nisam vjerujte znao da mi je danas ovaj izložbi slika, ali eto, on je dao neki moj crtež tu ruki. A rad koji je ovaj put s moje strane na izložbi jest ovaj iza mene kojeg vidite, akril na platnu pod nazivom Nema ga. A ovaj put je zamišljen i kao omaž Antunu Travirki, dakle osobi koja je bitno utjecala na moj put i razvoj u tom smislu. Ova izložba potvrda je kako likovna umjetnost i dalje spaja, te kao takva ima značajnu ulogu i među likovnim umjetnicima, ali i publikom, koja upravo putem slika putuje u nove dimenzije zajedništva, ljepote, igre i mašte. Ujedno, ova izložba upućuje pozitivan primjer nastojanja da se povezivanjem umjetnika i prezentacijom njihovih djela grad Zadar, ali i Hrvatska, predstave kao sastavni dio planetarnog svijeta umjetnosti utemeljenog na uvažavanju općih kulturnih, civilizacijskih i umjetničkih vrijednosti. Nakon spektakla na zagrebačkom Sigetu gdje je hrvatska ragbi reprezentacija ugostila prijatelje sa sveučilišta Oxford, ove subote u Splitu se igra prva utakmica Europskog kupa nacija za sezonu 2016-2017 u kojoj ćemo na starom placu ugostiti Andoru. Uz Hrvatsku i Andoru u našoj konferenciji Jedan jug nalaze se još i Malta, Izrael i Cipar, a kako ovim natjecanjem počinju i kvalifikacije za svjetsko prvenstvo u Japanu 2019. cilj je osvojiti prvo mjesto u skupini te osigurati prolazak u daljne kvalifikacije.
U sklopu utakmice održat će se još jedan dječji ragbi festival na kojem će se prvo u 10 sati odigrati kadetska U16 utakmica Nade i Makarske, dok će mlađe kategorije na teren izaći na poluvremenu i po završetku utakmice te pred punim tribinama pokazati svoje ragbi vještine. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bile su ovo vijesti Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese vijesti.st@mreza.tv. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi vremenska prognoza.